Igra se nogomet u Kataru, ali svi primjećuju jednu stvar. Naime to je moja stara teza kada je riječ o ozbiljnim velikim nogometnim ekipama koji imaju strašno puno para, ali nemaju tradiciju. Recimo Paris Saint-Germain je klub negdje 70-ih osnovan, uvijek je bio bogat, uvijek je imao najbolje igrače, sad šejici plaćaju nezdravo, ali Paris Saint-Germain je ušao u jednom u finale Lige prvaka i izgubio, dakle, nemaju tradiciju. Manchester City je stari klub, ali u Engleskoj ima na desetke i desetke klubova koji su stariji od njega, koji igraju po nekakvim tamo petim, šestim ligama, jel? I ima isto tako silne pare, a rezultati su minorni u Europi. Oni uspjevaju u Engleskoj, ali u Europi ne. Bit će da u tim šejcima nema one tradicije nogometne, jer evo, kad je počelo to svjetsko prvenstvo, oni dođu na utakmicu pa malo gledaju, pa na poluvremenu se pokupe sa stadiona i odu. Dakle, nema te tradicije navijanja kakva je li počela sa englezima koji su taj evropski nogomet izmislili, a onda se on proširio po dobrom dijelu svijeta kao ludo popularan sport u kojem se vrti novac. Malo je tužno, jeli, kad ti se dogodi jeli, igraju repke i nakon 45 minuta njima dojadi odnose oni mislim zamislite kad bi se neke velike i moćne utakmice u europi finale lige prvaka igralo tako da se neko pokupi i ode pa se onda dogodila još jedna stvar organizirali su gledanje nogometa na otvorenom i ogradili su to i pustili su duplo više navijača nego što su smjeli pa je došlo do panike, do stampeda na ludu sreću, samo su ljudi ozlijeđeni, niko nije stradao. Dakle, kao da nema organizacijskih sposobnosti. Oni su imali fantastičan uzlet zahvaljujući novcu. Oni su napravili 20 fantastičnih stadiona, hotele, ovo, ono, lijevo, desno, sve su napravili, ali izgleda da novac ne kupuje sve, odnosno znamo sigurno da ne kupuje sve. Opet je tradicija, znate ono ja koji ne voli nogomet ali svejedno želim pogledati finale Engleskog kupa zato što se igra 200 godina i onda neko iz kraljevske obitelji dolazi pa upoznavaju igrače, pa se rukuju s igračima. To je nešto posebno, jeli? Kao i Wimbledonu kad sam gledao, pa kaže ono sudac, moli vas, promijenite odjeću, mora uvijek biti bijela. Evo sad vidim da su nakon 200 godina u Wimbledonu popustili kod žena da mogu neke stvari nositi, da baš nisu čisto bijele, ali se drže tradicije 200 godina. Dakle, pogriješilo se samo u jednom. Otimalo se od nekih drugih ozbiljnih evropskih zemalja koje nemaju toliko love, ali koje bi vrhunski organizirale to prvenstvo svijeta, a umjesto toga dobili su oni koji imaju silnu lovu i para vrti gdje Burgija neće. To što će to svjetsko prvenstvo vjerojatno ostati zapamćeno kao loše organizirano, dobro pamtit će se i onaj koji je pobjedio i bilo bi loše i ružno da se ne pamti onaj koji je pobjedio jer taj je zaslužio pobjediti, ali ove stvari koje sam ispričao već na samom početku koje štekaju. Ono što su izmišljali, a što nije u redu, naime Kataran imaju love pa su platili navijače i sad njihove tamo ljudi koji žive nacionalne manjine, oni njima daju lovu i oni su navijači. Naučili su čak i pjesmicama i himnama evropskih zemalja. Ali dok se neki ismijavaju, zaboravili su da se isto to dogodilo u Koreji i Japanu kad je bilo svjetsko nogometno prvenstvo. Gdje su isto tako svoje navijače naučili pjesmicama, naučili ih navijati i oni su to toliko, jeli, ipak su... Japanci precizni kao Urice, oni su se toliko unijeli u navijanje recimo za Hrvatsku ili za ovu repku ili za onu repku da su znali i pjesmice i na koji se navija i da su toliko strastveno navijali da izgledalo k'o da su oni zaista navijači tih repki. Pa eto vidite sve se može napraviti, jeli? sve je na kraju balade novac, sve je na kraju umjetno jednako kao što NBA i Liga silna pompa tako je jeli i nogomet postao silna pompa, vrte se milijarde, pa onda jeli, možemo malo i fingirati, možemo malo i platiti navijače, mogu ti navijači navijati za nas, a da možda ni ne znaju gdje smo i koja je to zemlja za koju tako ludo navijaju.